prvi poraz na ovim pripremama, međutim ja sam izuzetno zadovoljan sa izvedbom naših igrača. Ovo je bila najbolja naša izvedba na američkom dijelu priprema. Evo, tako je to u nogometu. Igraš najbolje, a izgubiš utakmicu. Međutim, puno stvari je bilo dobro i to nam je jamstvo da će ekipa biti dobra i kvalitetna u drugom dijelu prvenstva. Treba ispraviti realizaciju jer bez golova neće biti pobjeda. I nogomet se igra za golove. Mi ne dajemo golove u zadnje vrijeme, to je veliki naš problem, međutim nadam se da će se to otkloniti u vremenu ispred nas kada će noge biti lakše i kada će igrači biti malo opušteniji. Pa da, prvi poraz dobro. Mislim da smo bili puno bolji. Stvorili smo jedno pet mrtvih šansi, nismo zabili, malo imamo sad problema s tom završnicom, ali mislim da budemo svježi, da bude to došlo sve na svoje. It was a good match. I think for us, playing against very good competition and knowing a little bit more about this league, and the fact that we signed Tony Demela from Slovenia. We watch Croatian leagues, and it's a very good fit for MLS, and we really enjoyed the game today.